Prije točno 1543 godine raspalo se Zapadno Rimsko carstvo, koje je više od 6 stoljeća neprikosnoveno vladalo ogromnim prostorom koji se protezao od današnjeg Londona do Bagdada. Vrijeme je za našu rubriku Na današnji dan. Tog 4. rujna 476. godine germanski vladar Odoakar proglasio se u Rimu za kralja, prethodno osvojivši vječni grad sa svojom razbarušenom vojskom. Taj se događaj službeno u povijesnoj znanosti uzima kao kraj velikog carstva koje je zajedno sa svojom prethodnicom, antičkom Grčkom, udarilo temelje evropskoj civilizaciji čija se baština vidi danas na svakom koraku u Istri. Naravno, proces raspada Rima počeo je puno prije i predstavljao je vrlo složen proces koji dan danas povjesničari nisu do kraja rasvijetlili. Kako je naime moguće, bez obzira na unutrašnje trzavice i političke sukobe, da jedna tako velika i neusporedivo naprednija civilizacija poklekne pred barbarskim hordama Germana sa sjevera? Što je bilo s do tada najbolje organiziranom, ustrojenom i opremljenom vojskom svijeta, poznatoj po svojoj željeznoj disciplini? Zar je tek tako mogla nestati pred naletima divljih plemena i pustiti ih u svoje velebne gradove i hramove? Odgovor da kako nije jednostavan i jednoznačan, jer se po svemu sudeći radilo više čimbenika koji su doprinijeli kraju velikog carstva. Zanimljivo, mnogi su se kasniji evropski vladari voljeli nazivati nasljednicima rimskog carstva, pa su to i stavljali u svoje titule. No zapravo nitko u povijesti više nije ponovio moć i slavu staroga Rima. Pa niti Bizant, odnosno istočno Rimsko carstvo koje je potrajalo idućih 1000 godina. Dolazak Odoakara u Rim te 476. godine uzima se i kao početak srednjeg vijeka. Mnogi kažu mračnog, premda ni oko toga ne postoji konsenzus među povjesničarima. Ali to je već jedna sasvim druga priča.